Čaj mlijeko, vruće, jeli? Pa tuljak. Sjedi. Tako, hladi se srce, Mičko. Tako. Vodicu i pij vodicu, legni vodicu, tako. Znači, evo vidite tu vode. Znači, ima vode nakon ovoliko kiša. Ovo, namjerno se malo spustio prema dolje, ovaj. To je staza kao vodi ka Baušićima. Ovaj, samom selu ili naselju Zauše, kako ćete god. Ovaj. Znači, ima vode, idemo odmah sad donijeti na bidon, napunimo vode, znači. Super što ima vodan koliko kiša, pretpostavio sam će biti vode. Znači, obično, ovaj, vidim da ovo dugo, niko nije čistio ovaj tamo. Ovaj, treba ga dobro iskopat da se napravi dubljenje, znači tako da bi tu moglo da ima što dublje, znači bit će više bi bilo vode ovaj. Odavno, znači niko nije čistio. Znači, tu se puni voda, no, vidite, te kaplje. Evo flijeka, evo flijeka, flijeko. Sad ću se odmah popiti ovaj bidon što sam punio, pa ću ga ovdje napuniti, pa idem donijeti na veliki bidon 10 litara, pa ga ostavim ovdje, pa dođe do pola sata, ali se to napuni. Moram ga samo dobro špajca da se ne prevrne. O, Mikić. Kako će ovog? Pa jako... Znači, ovom stranu savršena hladovina, prijatna temperatura, ovaj. Idealno. Kako će ovako?